To su roditelji i udovice. Pozdravljam sve naše hrvatske branitelje, svima čestitam dan državnosti. Drago mi da smo se okupili ovako u klupskom broju. Pozdravljam sve članove udruge hrvatskih branitelja Drugog svjetskog rata, PGŽ, Grobnik. Pozdravljam Paveta. Pozdravljam naše goste iz Australije, Hrvate, koji su došli kod nas u udrugu. I oni su prva naša grupa koja je došla ovdje i meni je jako drago, evo ja sam malo ježim. Nismo se baš mogli pripremiti, ali imamo neku sitnicu za vas. Ovo mjesto se zove Lukeži, općina Jelenje, Grobnik. Rodno mjesto. Rodno mjesto naše prve hrvatske predsjednice, jer prvog hrvatskog predsjednika nažalost više nemamo, ali sad imamo našu prvu hrvatsku predsjednicu, ona je Grobničanka. Meni je krivo da ona nije nešto drugo, ali ona je Grobničanka i mi to držimo i ona je naša. I nama su srca kova zgrada ovdje. I sad ja ne znam baš puno pričat, ali mogu još jednom malo. Ovako, mi ćemo se zahvaliti što ste došli kod nas u našu udrugu. Znači, naša udruga su dragovoljci Domovinskog rata, koji su sami na poziv svoje savjesti išli u obranu Republike Hrvatske i mi smo jedini ljudi koji su svoj posao odradili u Republici Hrvatsku za razliku od svih ministara gospodarstva, privrede, poljoprivrede, šumarstva, ne znam čega već. Znači, mi smo svoj dio posla odradili i napravili, imamo, što imamo? Hrvatsku! I zato hvala vam što ste došli ovdje. Mi ćemo dati jedan, vama svakom, jedan mali, znači simboličan dar, a onda će naš dragovoljac Domovinskog rata pokloniti vam nešto za vaš klub Hrvata u Sidneju. Evo, hvala toliko. Najprije ćemo od glažnike krenuti. Ja bi samo željela da se zahvalim u ime svih iseljenika u Australiji, u ime moje grupe, što ste nas tako lijepo ovdje primili. Od sveg srca hvala. Samo se vi nama vratite. Vidite da nam mladi moraju odlaziti iz Hrvatske, pa vratite nam se bar vi. Evo sad ću ja ovako svakom vašem gostu podijeliti, našem gostu podijeliti jednu zahvalnicu, a onda će naš prijatelj i suborac dati vam nešto za klub u Australiji. Kreni! Sad ćeš ga volio što reći. Aha. Vidi. Vidi me. S tim da su ove zahvalnice svake unikati jer je ručni rad. Znači, nijedna nije ista, je ručni rad, to je rad građana u tehnici, piše iza. Hiper trupa neka i tako ručno boje, rapinom boje. Znači, ovaj ručni rad je, to je unikat, evo. To je hrvatski proizvod. Hvala lijepa. Evo. Ja bih se zahvalio na ovom dolasku, na ovom lijepom druženju, prijateljima iz dijaspore. Mnogo vam se zahvaljujemo i na podršci i donacijama u vrijeme Domovinskog rata. I ovo je jedan mali znak pažnje koji smo mi napravili za vas. Hvala. Yes. Znači, naka himna lijepa naša i prepoznajte ovo, koji je kraj Zvonimir. Evo, za početak manja, ako dođete na govoru, napravit ćemo veće. Hoćemo staviti u kuhu. Čekaj, samo malo. Čekaj, nisam bila. Čekaj, nisam bila. A vidi, ja ih gledam gdje je Milan. Ja više vidim. A onda ću, ja sam Milan. Milan je dobro. Evo, samo ne pozdravim.